Udruga hrvatskih branitelja Domovinskog rata Ohrid. Udruga branitelja Frankopan. Follow Moskva down to Gorky Park, listening to the wind of change. An August summer night, soldiers passing by, listening to the wind of change. Pozdravimo zagrebačke mažoretkinje, višestruke prvakinje Europe, što su svojom mladošću uveličali ovu svečanost. Sve skupa vas lijepo pozdravljam u ime Zbora braniteljskih udruga iz Domovinskog rata grada Zagreba. Evo, Žarko je ukratko rekao ono što sam ja planirao reći. Ovo je drugo događanje u ovom sklopu obilježavanja Dana branitelja grada Zagreba. Danas će biti izuzetno naporan dan. Želim vam puno uspjeha u natjecanju. Želim da se ovaj cijeli dan, ne samo ovaj dan, nego do Dana branitelja 30. svibnja, ugodno zabavljate i sam program koji ste zacrtali zajedno realiziramo. Vaše vam igre otvorene i ne pobjedi najbolji. Tamo gdje me srce vuče, za čim gine, zbog čeg tuče, što je drago oku mom, to se mjesto zove dom. Kleknem pa se prekrižim, svetu zemlju poljubim, kao majka miriše kad se sinu raduje. Evo mene, moje nebo plavo, na srcu zimom. Dolazio, nisam ti odavno, tamo gdje je dom, tamo gdje je dom. Evo sad ćemo ubaciti veprovinu unutra da se dimsta. Unutra, vidi šta ima. To je napacano unutra, veprovina. Stoji 2 dana u pacu. Slobodno ubaci je, sve istresi. Fino miriše. To smo se mi dogovorili, branitelji udovice zatočeni nestali, poginuli branitelja, to je udruga. Dogovorili smo se između sebe da ćemo uzeti Janka jednoga i evo ovoga gulaša, pa ćemo pripremiti eto za nas i eto za društvo, eto svaki ima svoga kolegu, prijatelja, pa ćemo eto pojest malo i popiti. Za branitelje? Za sve nas. Eto, ko dođe, svako je dobro došao. Dakle, danas bude dobar ručak? Bude. Daleko od toga, bit će bolji nego da smo doma ostali.
Dinamo, high score, ko napravi više. Dve ekipe, mi i neki drugi, to je to. Trojica, znači dvojica možemo igrati jedan kvadrat, ja mu igram sam na jedan, ili? Danas znači, na stadionu NK Prešov, centralno događanje, športski dio, znači uoči Dana branitelja 30. svibnja 2009. godine. Imamo danas znači, 11 športskih disciplina, to su bočanje, tenis, stolni tenis, kuglanje, viseća kuglana, mali nogomet, streljaštvo, športski ribolov i potezanje užeta, odnosno pikado je. Znači već je sva su događanja znači, započeta, negdje je otvaranje bilo oko pola 10, malo smo čekali gradonačelnika, pošto je bio znači, u Sigetu, u pola 10 je otvoreno ovaj športski dio ovdje znači, na Prečkom. Tako vidite imamo dosta ekipa koji se natječu, evo sad trenutno na rasporedu mali nogomet i ima dosta braniteljskih udruga, negdje 26 braniteljskih udruga se odazvalo na športsko natjecanje. Evo mene, moje nebo plavo, na srcu si moj. Dolazio, nisam ti odavno, tamo gdje je dom. Tamo gdje je dom. Ja se moram vratiti gdje su moji grobovi, pored rijeke granica, tu je zadnja stanica. Kleknem pa se prekrižim, svetu zemlju poljubim, kao majka miriše kad se sinu raduje. Evo mene, moje nebo plavo, na srcu si mom. Dolazio, nisam ti odavno. Što ima puno naših i dečaka i žena i voljela bi da bude još više jer smatram da nas se ipak je malo. I to je nešto što je jako bitno, što je jako važno i ne smijemo se umanjiti, trebamo samo povećati, da budemo u većoj veličini. Nalazimo se trenutno na streljani Pustošija, na trgu Hrvatske obrambenih snaga. Nastupilo je 10 ekipa, zapaženi rezultati. Prvi Jakšić Goran sa 188 krugova, drugi Beronić Zvonko sa 184 kruga i treći je Batur Zdenko sa 181 krug. Poslije napona bila je jako velika konkurencija. Natjecanje samo je podveklo u najboljem redu, tako da vjerujem da će to potrajati idućih godina. To se mjesto zove dom.